Prije 4-5 godina sam dobio poziv tu da preko puta u domu umirovljenika park posjetim jednog korisnika koji je bio poprilično bolestan. I na ulazu me dočekala njegova kći i zamolila me kad budem razgovarao da da se ispovijedi, da bi primio bolesno pomazanje i tako pričestio, ali me upozorila na jednu stvar, da koliko ne znam ja već, 30 godina da živi u svadi sa svojim rođenim bratom koji je u kući imao kuću do kuću i da su se jednostavno posvađali na mrtvo, ko kaže ono ime, zbog jedne obične šljive. I da je jedno obične šljive tu, koji da pokušamo ono uspjeti da doista oprosti svome bratu. On se zvao Mato, a brat mu se zvao Ivan. I dobro, on se otišao s njim tako pričao, počeo razgovarati. I u jednom trenutku ja ga pitam, dobro, jesi spreman oprostiti svima? Da li koga mrziš? Kaže, ne mrzim. Jesi spreman oprostiti svima, Mato? Jesam osim Ivanu. Ne, njemu nikad neću oprostiti zbog one šljive. Ne, njemu ne opraštam. Ono, teškim glasom, skoro hroptavim, ne opraštam. Njemu kažem, pa loše si, si svjestan da te čeka susret s Bogom. Ako doista se ne pomiriš, ne tražiš oproštenje, ne možeš tražiti od Boga oproštenje. Ne možeš tražiti Božje zajedništvo ako u svom srcu nosiš mržnju. Ljubav ne dopušta mjesto mržnje. Tko mrzi, on ne može ljubiti. On ne može biti u blizini vječne ljubavi. I tako još puno riječi se ono, tak neki rekao, pokušao ga uvjeriti, on se zamislio, i onak je trenutno kaže, dobro, ako se već moram susresti s Bogom, ako me on čeka, opraštamo. I nakon par sekunde dođe, ali, ako mi bude bolje, nećemo oprostiti. Kaže, pa nije to čista ljubav. I onak, što ću danas reći manje više, dosta ovo današnja propovijed je nadahnuta tim razgovorom. I na kraju se ipak rekao, dobro, opraštam. I onda se ga danas tri put mi, sigurno opraštaš? Da, kaže, na kraju rekao, opraštam. Nakon 4-5 dana je doista bio i preminuo se s time. Onda došla mi ova njegova kći rekla tako se s time. A isto druga priča mi sad tu pada na jedan dečko, Dominik, kako se upoznao, koji je bio i sin jedinac u jednoj dobrostojećoj obitelji. Bio jedinac i naravno roditelji su tražili od njega, bio je dobar učenik, sve i našao se, ali završio u krugu ono što je volio, volio je brz auto, imao brz auto, tako, i upao to u društvo. I nažalost, ubrzo završio u društvu, kao kažem, lažni prijatelji, loše društvo, uvijek je odvučao probleme. Završio je problem s drogom. I na kraju je završio u komuniji jednoj. I u toj komuniji zapravo je, sjeća se kad sam putim prilog razgovarati, bio sam, susreo se s njime slučajno, se išao nekog drugog dečka posjeti, pa sam njega tako na letu upoznali, da nije tako započeo razgovor. I sjeća se da njegov svjedočanstvo je rekao da je tu u ovoj komuni po prvi puta doživio, osjetio da ga neko je spreman pomoći, a da ne traži ništa za uzvrat. Da je neko spreman ga ljubiti, a da ne traži ništa. Jer čak i obitelji, njegove riječi, zapravo, roditelji su uvijek trebali, ali su uvijek tražili nešto. I zato uvijek kaže, bio sam nepodređenim pritiskom. Nisi nikako osjećao slobodan. Kaže, zbog toga znači sam i otišao u taj pakao droge. I kad sam uzimao drogu, onak, kao to bio bijeg, više nisam osjećao taj pritisak. A naravno, to je samo lažni onaj privid i ne se s time. Zapravo, cijela ova dva primjera govori povezano sa današnjim evanđeljem. I za sve ovoga stoji pitanje ljubavi. Ljubav je ona koja oprašta. Ljubav je ona koja prihvaća. Ljubav je ona koja se daruje, koja ne ništa istinska ljubav, koja ništa ne traži za uzvrat. Zapravo ovo današnje evanđelje koje izgovori je na neki način nastavak prošlo nedjeljnjoga. Sjetite se, prošle nedjelje Isus je govorio o dva puta. Jao, blago vama i bjao. Put blagoslova i put proklestva. S ovim, zapravo je vrhunac tog Isusa govora kod Lukina evanđelja u ravnici gdje on govori. Gdje Isus želi pokazati što je ozbiljan problem, ozbiljna prepreka na putu blagoslova, na putu blaženstva. A to je mržnja. Čovjek kada mrzi,
I zato danas je ovaj Isusov zahtjev, budite milosrdni kao što je milosrdan Otac vaš, koji ima svoju vrhunac u ovom izrazu, ljubite neprijatelje svoje. I svi drugi, zapravo cijelo ovaj taj milosrđe drugo ime za ljubav, ali zapravo cijelo naš kršćanski život, put blagoslova, blaženstva, može se opisati kroz ova četiri glagola koje Isus na početku spominje, a to su ljubiti, dobro činiti, blagoslivljati i moliti. Ova četiri glagola opisuju naš kršćanski život, ono, naš svakodnevni život, čime je definiran. Ljubiti, dobro činiti, blagoslivljati, znači biti blagoslov drugima i moliti. Moliti jednostavno za druge. I zato Isus govori, ljubite svoje neprijatelje, dobro činite svojim mrziteljima, blagoslivljajte one koji vas proklinju, molite za one koji vas zlostavljaju. Netko ko ne vjeruje, ljudski gledano rečeno, ovo je nemoguće ostvariti. I sam osnivač moderne psihologije, Freud je rekao, nemoguće je ljubiti neprijatelje. Nietzsche je rekao da je to nonsens, glupost, da pokazate tog europskog morala. Ljudski je nemoguće, ali s Božjom pomoću je moguće. Zašto Isus to traži od nas? Samo pomisao ljubiti nekoga tko tebe mrzi, zar to na neki način, neko će reći, nije kapitulacija pred zlom, pred tuđom mržnjom? Ljudski je suprotstaviti se istom mjerom. Na kraju krajeva, zar ne postoji ona rečenica koja je u narodu poznata, klin se klinom izbija. U Starom Zavjetu je postao je ono jus talionis, zakon taliona, oko za oko, zub za zub. Ali Isus je dobro rekao, ne, to nije Božja namjera, plan. To nije Božji naum, to je ljudska logika. Da, ljudski je tako, ali na ljudski način se zlo ne može pobijediti u svijetu. Na ljudski način zlo se ne može suzbiti u svijetu. Na ljudski način mržnja neće nestati. Zato Isus donosi Božji način, koji je zahtjevan, koji ljudski rečeno skoro on zvuči nemoguće, koji je utopijski plan, ali koji je naš put, nas koji želimo slijediti Isusa Krista. Isus ne očekuje ovo da učini netko tko ne vjeruje u njega, nego onaj koji želi ići za njim, koji je spreman prihvatiti njegov križ, svoj križ. U ovim Isusovim imperativima, zahtjevima, spoznajemo što to znači kad Isus govori, tko se ne odrekne samoga sebe, ne može biti moj učenik, ne može me slijediti. Ovi zahtjevi su jasna negacija vlastitog ega, ponosa. Čovjek ako jednostavno se osloni samo na sebe i gleda samo svoj interes, svoj ponos, svoj ego, nema šanse da ovo ispuni. Da živi po ovim jednostavno načelima. Još možemo i ljubiti, dobro činiti, blagoslivljati, moliti za one koji nama dobro čini, koji znamo, svojim bližnjima. Ali ljubiti svoje neprijatelje, činiti dobro svojim mrziteljima, one blagoslivi, oni koji tebe proklinju, molite za one koji te zlostavljaju, koji ti žele zlo. Samo stanite, čovjek se jednostavno ono strese pred tom činjenicom. Ali to je naš kršćanski put. Zašto Isus nama jednostavno postavlja taj put? Zašto je ljubav prema neprijateljima jednostavno tako važna u našem životu? Zato što ljubav prema neprijateljima jest krajnji dokaz da doista živimo istinskom ljubavlju. Jer često smo mi u napasti svoje interese, svoje potrebe, svoju sebičnost maskirati maskom ljubavlje. Reći ja ljubim. Da, ti ljubiš, ali zašto? Zato što imaš potrebu za tim. Zato što u tome nalaziš interes. Zato što će ti biti uzvraćen. Zato se izgovori, kako li uzdar je ako ljubite, ako činite dobro, ako ljubite one koji vas ljube. Kako li to uzdar je? Mislim, u grčkom originalu, kad uzmete evanđelje, za ovo riječ uzdar je, koristi se poznata grčka imenica koja često u evanđelju, to je haris. Marija je puna milost, puna haris. A haris znači, na neki način, je imenica koja označava, koja znači
ne samo uzdarje, nego može se prevesti kao ljubav, kao milost, kao dar, kao zahvalnost. Drugim riječima, isto želim reći, ako ne ljubite svoje neprijatelje, u vama milost Božja nije potpuna, nije zaokružena. Dakle, drugim riječima, ostajete nedovršeni, polovični, ostaćete mediokritet. A to ono, mi kao kršćani sebi ne smemo dopustiti u kršćanskom životu da budemo mediokritet, nedovršeni. Put svetosti na koji smo pozvani, a to je put uzdizanja od zemaljskoga prema nebeskoga, jest put koji ne trpi polovičnost, osrednjost, nego koji uvijek mora ići se do kraja. Ako se ne dođe do cilja, kao da nismo skrenuli, kao da smo ostali na startu, na početku. Zato Isus govori, ljubav prema neprijateljima zaokružuje ljubav da je doista vaša potpuna. To je znak istinske prave ljubavi. A zašto Isus to traži? Zato što Bog ljubi. Bog ljubi svakog grešnika. Bog nikoga ne mrzi. Sam Isus zapravo i došao, sam rekao da je došao zbog grešnika. Ako Bog ljubi grešnike, mi smo dužni, smo pozvani nastaviti Isusa Krista. Isus učio, ali ne znam što Isus učio, nego Isus je ovaj svojim životom potvrdio. Dao nam lekciju, sjetite se Kalvarije, križa. Na križu govori, Oče, oprosti im jer ne zna što čine. Moli za svoje mrzitelje, oni koji ga ubijaju. U trenutku svoje smrti moli za svoje progonitelje. To je ta lekcija nama. Da smo mi jednostavno pozvani. Da smo pozvani jednostavno živjeti tu jednostavno ljubav. Jednostavno imati taj Božji pogled. Ako gledamo ljudskim očima, nikada nećemo biti sposobni ljubiti jednostavno druge. Pogotovo one koji su naši neprijatelji. Jer imati Božjim pogledom gledati, to znači vidjeti u drugome, koji mene mrzi, mom neprijatelju. Vidjeti dalje od onoga ono što jest. Kad ja gledam Božjim pogledom, na ono koji mene mrzi, ja ne vidim ono što jest da me mrzi, ja vidim ono dalje, što on jest, on njegov potencijal, to ono, vidim ono dobro u njemu. Svaki čovjek je stvoren na Božju sliku. Nijedan čovjek nije stvoren zlo. Zlo može trenutačno čovjeku nadvladati, ali dobro nije nestalo, ono je samo pokopano po tom nakupinu zla. Ljubiti neprijatelja znači vidjeti dalje od zla u njemu. I zato mu oprostiti. To znači jednostavno gledati Božjim očima. Vidjeti u drugom čovjeku Božje stvorenje koje je vrijedno i poštovanja i ljubavi. Ali prije svega, zašto Bog nas ljubi? Zato što Bog vjeruje ono dobro u nama. Ljubiti drugoga, opraštati drugoga, znači pokušati s ljubavlju probuditi taj potencijal dobra u drugome. Kad Isus govori, ako to udari po jednom, okreni drugi. Nije to znak pasivnosti. Nije to znak nemoći. Kako bi rekli, ono, savitljivosti, ono, kukavičluka. Ne, ja mogu uzvratiti, ali ja neću uzvratiti. To je moj stav, moja odluka. To je moja jednostavno stav da ja ti dajem šansu, priliku da ti opraštam. Da se ti promijeniš. Znači, ja poduzimam tu inicijativu. Danas je u modi zapravo i današnjem svijetu jesu ratovi preventive. Drugi riječ, ti prvi udari, zastraši drugog da on ne bi. Ali kršćanski način, inicijativa nije drugog prvog udariti, nego primiti udarac i ne vratiti. Kad Isus govori ono, kreni obraz, to ne znači da Isus zabranio obranu, trpi sti nepravdu. Ne, sam Isus kad je bio uhvaćen i kad ga onaj sluga udario, rekao, pitao, tražio, zašto si mu udario? Da sam krivo rekao, imam pravo prokazivati, moram prokazivati zlom društvu. Ali ono što Isus u svojim želju reći, nemam pravo koristiti nasilje. Nemam pravo na osvetu. Okreniti obraz i primiti udarac, znači to je znak da ja se neću ti se osvetiti. Mogu, ali neću. Zato što ti opraštam, zato što te ljubim. To je kršćanski odgovor. Naravno, čovjek svojim snagama to ne može učiniti. Zato mu je jednostavno potrebna Božja, jednostavno milost. Što rekao sveti Augustin, u neprijatelju ne ljubiš ono što jest, znači ono koji te mrzi, koji ti želi zlo, nego ljubiš ono što želiš da on postane.
Zato stvarno zajedite sami po prorocima Jahvere, Bog rekao, ja ne želim smrt grešnika, nego da se obrati i da živi. Ja zato opraštam, da, jer dajem šansu onom dobru u tebi, da pobijedi to zlo u tebi. To je način kako se zlo pobjeđuje u ovom svijetu. To je taj Boži način. Taj na način se prekida lanac zla, lanac mržnje. Zašto toliko mržnje u ovom svijetu? Zašto zla? Zato što pokušavamo na ljudski način suzbiti. A to je kao da gasimo požar benzinom. Nasilje rađa nasilje. Mržnja rađa mržnje. Kao začarani krug. I sve više. A kad na Boži način prekide. To kao gasite požar, što je za potrebno za vatru? Kisik. Kad vi odgovorite dobrom, praštanje na zlo i mržnju, tada mržnja i zlo gube taj kontakt sa zrakom, kisikom. Nemaju budućnost više. Jednostavno su osuđeni da jednostavno nestane. Mržnja da bi živjela potrebna je mržnja. Nasilje da bi opstalo potrebno je nasilje. I zato je kršćanski način jest ne dopustiti šansu nasilju i zlu. A to je jedno način moguće dobro, činjeći dobro, opraštajući, ljubeći. Čak i u sjenu vlastitog križa i trpljenja. A to je način. To je način života nas koji smo Kristovi učenici, koji smo spremni, slobodno prihvatiti svoj križ. I to je način kako dobro pobjeđuje i kako će pobijediti zlo. Zlo se ne može pobijediti na ljudski način. Zlo se samo može pobijediti na Boži način. Ali mi imamo slobodu da izaberemo na koji ćemo se način suprotstaviti zlo u svijetu. Možemo se boriti na ljudski način, možemo bježati od zla, skrivati se, biti kukavice, ili možemo se suprotstaviti zlu na Boži način. Ali Bog, Isus, jedan će, samo jedan način je pravi. Na nama je odluka. Amen.